popcina ovdje, jedan kill, drugi, treći, sve ih skini, bura zajma. I hopa! Ovo je situacija gdje je ovdje lepo širi popcina, nalazi jedan, tu je već pušili banano dole momci. Dosta blisk pik na taj drugi kore, ovo je 3 kila točnije, 4 kila su dodana na njegov step track weapon. Gaming danas s tim nadovima nevjerojatan, Lenji naći će kill na njemu. 3 kila, Nemanja će naći još jedan na pikaču, 1 na 1, Nemanja. Kakav kraj, kakva runda.